24. 28. Smatramo da je angažman kršitelja Ustava proteklih 15 dana naštetio oporbi, i to ovoj lijevoj oporbi koja se raspala na pola, pa ih je sada puno manje jer ne mogu međusobno surađivati, da malo pomalo sve dolazi upravo na ono što je cijelo vrijeme ogromna razlika. Opozicija koja fabricira krize kojih nema i vlada predvođena HDZ-om i našim partnerima koja se kontinuirano već 8 godina bori za interese hrvatskih građana, za jačanje hrvatskog gospodarstva, za brojne projekte, za ravnomjerni regionalni razvoj i naravno nikad snažniji međunarodni položaj. Tako da sve to polako dolazi na svoje i upravo sa takvim ambicijama ćemo u četvrtak predstaviti naš program koji je praktički pred finalizacijom. Ostale su samo praktički lekture. Evo, to je sve što se tiče uvoda. Ako ima neko pitanje, izvolite.